Vježba pod nazivom RGGF 2019 dio je obilježavanje mjeseca oktobra, mjeseca zaštite od požara i 13. oktobra kao Međunarodnog dana smanjenja rizika od katastrofa, posvećenog borbi za smanjenje rizika od prirodnih katastrofa, odnosno pojava koje nastaju djelovanjem prirodnih sila. Učestvovali su predstavnici službi zaštite i spašavanja grada Tuzle, odnosno služba civilne zaštite, profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla, Crveni križ grada Tuzle, služba hitne medicinske pomoći, Tuzlanskog doma zdravlja, Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, Radiotelevizija 7 Tuzla, te zaposlenici i studenti Rudarskog geološko građevinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Prema riječima Slavka Stjepića, pomoćnika gradonačelnika Tuzle za službu civilne zaštite, osnovni cilj je uvježbati aktere za djelovanje u stvarnim situacijama, a naš grad je daleko ispred ostalih u Tuzlanskom kantonu kada je riječ o pripremljenosti i opremljenosti za vanredne situacije. Ono što je nesporno da opremanje takvih službi treba da bude permanentno i nikad ne možemo biti zadovoljni sa nivoom stepena opremljenosti. Znači, mi uvijek želimo imati više i bolje, ali u poređenju sa ostalima objektivno jesmo ispred svih. Bosna i Hercegovina kao država objektivno nije sposobna oduprijeti se velikim katastrofama. To nisu spremne ni mnogo spremnije zemlje. Vi vidite šta se dešava u svijetu. Međutim, mi svaki dan radimo na tome da uvježbavamo jedinice, da se pripremamo s onim što je moguće i da odgovorimo svakom zadatku. Dekan Rudarskog geološko građevinskog fakulteta u Tuzli Kemal Gutić je kazao kako je ovo velika stvar za praktičnu edukaciju njihovih studenata i uposlenika, posebno na odsjeku sigurnost. Također u okviru jednog međunarodnog projekta se radi na razvoju novog profila upravljanje rizicima. Pa prije svega moramo se svi educirati, ne samo studenti, znači ovo je edukacija i profesora i nastavnika i zakonska obaveza, znači propis koji moramo uzeti u obzir, a prije svega vježba je pokazala i pokazuje, znači, propuste koje je neophodno dograđivati, ne samo vezano za ove incidentne situacije, već i za zemljotrese i tako dalje. Možda je vrijeme da se uradi jedna procedura, jedan propis medijski ili elektronskim putem ili putem drugog načina oglašavanja, da građani budu svjesni u slučaju zemljotresa kako evakuirati ljude, kako spasiti materijalno-tehnička dobra i živote ljudi. Senad Ahmetagić, zamjenik starješine u profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla. U principu, ovo što danas radimo, to je svakodnevni posao vatrogasaca. Cilj nam je da više uključimo druge segmente, kao što su u ovom slučaju zaposlenici fakulteta i studenti, da nešto nauče, da steknu nova saznanja i iskustva vezana prije svega za ove masovne nesreće, a najznačajniji dio u stvari cijele vježbe je evakuacija. Služba civilne zaštite grada Tuzla je ovom vježbom nastavila sa kontinuitetom edukacija građanstva sa posebnim akcentom na obrazovne ustanove, a kako bi se snašli i reagovali u kritičnim situacijama.